samo tišina nutri nas bori. Na YouTube kanalu Pobjeda svetih objavljen je video spot za pjevanu Zlatnu krunicu, a uskoro se očekuje i spot za pjesmu Pošalji duha svog Gospode. Sama ideja zasluga je Duha Svetoga, jer je Marisela Host, redateljica spota, dobila nadahnuće za taj sadržaj. Ideja je bila oživjeti jednu posebnu osobu koja je sestrama Mariseli i Barbari od najranijeg djetinjstva usadila ljubav prema glazbi i prepoznala u njima potencijalne glazbenike, pokojnog patera Miju Horvata. Spot donosi poruku zajedništva kakvu ima snaga molitve, govore autori. Tako su u molitvi krunice prikazani laici i posvećene osobe, svećenici, bogoslovi, redovnici i časne sestre. Najvažniju ulogu imao je dominikanac pater Ivan Dominik Iličić, koji djeluje u Rijeci i koji je za ovu priliku predvodio sve recitirane molitve i litanije. U spotu sudjeluju i prijatelji Pobjede svetih, braća Euharistijskog srca Isusova i Marijina Omnia Deo, te družba sestara Presvetog srca Isusova, mnogi vjernici, pojedinci, bračni parovi i obitelji s djecom.